s gangsterima ćemo se obračunati nakon izbora. U okviru Treće Hrvatske republike, koja će biti očito drugčija i dalje republika, i dalje demokracija od ovog kupleraja. Od ovog kupleraja koji podsjeća na krnji parlament koji je raspustio Oliver Cromwell. Go, go in the name of God. You sordid prostitutes, go. Gotovo. Nakon toga razgovarat ćemo drugim jezikom. Moja sudbina, čovjeka od toliko i toliko godina, sa toliko i toliko uspjeha u političkoj karijeri, pobjeda velikih i tjesnih poraza je nebitna. Mislim, meni ovo, ljudi vole reći ne treba. Ja ovo ne radim bez srca, bez žara i bez potrebe. Ali ovo nije moja afirmacija. Ovo je sveti spas. Ovo je vrsta svetog rata za opstanak volje. Ubijaju nam volje. Ovo je zaglušivanje i ubijanje ljudske volje. HDZ-ovci, generali, lažni generali, ratni zločinci, neki od njih, rektori javnih sveučilišta u prvom redu, autonomiji sveučilišta mi govorimo. Pa to su sveučilišta, konkretno Osječka, gdje HDZ-ovci u kamionima firme Krstić tamburaju od Splita do Osijeka da bi tamo ukrali doktorate, jer su seljačine koje ne mogu studirati na pravim školama, barem u Zagrebu, ili u Minhenu, ili u Briselu, ili u Leidenu, ili u Amsterdamu, nego autobusima, karocama idu iz Splita kod tog istog tipa i tamo kradu doktorate. A to je najveća vrsta krađe. Jer je to stvar intelektualnog nepoštenja. Zar je sramota ne biti doktor znanosti? Pa ja mislim da nijedan američki predsjednik u zadnjih 100 godina nije bio doktor znanosti. I mislim da je nije od Woodrow Wilsona. Nije to. Ali to je taj seljački mentalitet stočara otimača koji nije dovoljno da ukradu novac, nego hoće i slavu i čast.